U Hrvatskoj, ima ih još po svijetu, a 5-6 ovdje župa i zajednica koje su na 5-6 mjesta u Zadarskoj nadbiskupiji. Evo sa našim ravnateljom Dom Grgom, profesorima, nastavnicima, učenicima i tako dalje. Evo, Božena, izvoli. Mikrofon bliže, govori tu sam mikrofon. Još bliže. Evo, meni je dodijeljena časna dužnost da vas uvodim od točke programa ove naše skromne akademije. Kao prva točka, zbor vjeroučenika i himna Svetom Vinku. Ajmo zbor vjeroučenika. Dosta. Tiho sada, kad se himna svira treba stajati. Božena. Praviti naš ravnatelj škole. U sam mikrofon. Štovani učitelji i naši dragi učenici, drago mi je što mi u našoj školi možemo obilježiti ovaj čin 150. obljetnice dolaska u našu dragu Hrvatsku časnih sestara Svetog Vinka Paulskog. Također mi je drago što smo tu ovako masovno. Svi smo tu nazočni i ja bih vas molio da pažljivo slušamo i pratimo program. Također mi obilježavamo 25. obljetnicu dolaska časnih sestara
svetog Vinika Pavlovskoga na otok Pašman. A napose postavljamo što te sestre djeluju u našoj školi. Također pozdravljamo našeg snimatelja iz Pašmana, a iz Kona koji je došao tu da nam pomogne da ovo što priličnije i što se tam je. Pao riječ, ako može, dekanu, Don Galadi. Po programu do... Dosta ravitelju, hvala lipa. Našeg programa osmoškolci prigodni recital Put milosrdne ljubavi od Anke Petričević, sestre Marije od Presvetog srca, koja je kao priznata pjesnikinja u društvu hrvatskih književnika napušta časti i slasti svjetognog života. Postaje časna sestra u starom samostanu. Njezin prigodni recital prilagodili smo našoj školi, stoga poslušajmo. Evo sad tiho slušajte. Vreme moje, vreme i pa.
da njegovo djelo utrne. Ono se nastavlja iz stoljeća u stoljeće, u novo proljeće. I među nama bdiju, ko biste školjka, one žrtvom siju. Pred 150 godina, a na poziv biskupa Haulika, dolaze u Zagreb. Pred 25 godina dolaze na naš otok. Njegova dane i među nama dane, da je svetlje tako čele, sestrice naše bijele, da je svetlje tako čele, sestrice naše. One će biti milosrdne mati. Za siromake sve ćemo dati. Bit ćemo njima sestra i mati. S revnošću i žarom i nesebičnošću sve plodnije sestarsko djelovanje. Vjeronauk u školi za niže razrede čitavog otoka. O, svuda, svuda one šire sjaj i dobrotu. Ljubav se dijeli kod dobrih rug, u njoj je vječnost, u njoj je duh. Imaju više utjecaja na obitelj, a preko obitelji na sveokupno društvo koje mijenja svoj mentalitet. I za sebe ostavljaju sjaj. Udijeli im Bože svoj raj. Koji prihvaća sve. I bijedne, i jadne, siromašne i gladne. Izbjeglice sa sviju strana. Svi pomoć njihovu traže, a one žrtvom se snaže. U vječno svjetlo bdiju i sjajem Kristovim siju. I one će i dalje sjati i preko svojih sestara nastavljati svoje. Božje djelo ljubavi i milosrđa. I na žalima ovim i duhom novim. Ljubavi žarom s još većim malim. Sunce se snažnije sije, dok školjka biser svoj krije. Molimo da Bog, Duh Sveti, dade našim sestrama i cijelom otoku i narodu obilje milosnih darova, da uzmognu postojano i vjerno, s ljubavlju i smjerno. Svjedočiti Bože milosrđe, istinu i ljubav. Neka ne ponu kad ih vatne stigu, neka ih opet i dali dignu, jer one svjetlost moraju da nose. Za mnoge Bože milosrđe prose. Uz more što vani žale krase, njihove žrtve neka se ne gase. Neka se ne gase, neka se ne gase, neka se ne gase, ne gase. I cijelom puku našega kraja, milostiv budi, milosrdni Bože, nek trajno živi od Tvojega sjaja, samo ga Tvoja ljubav spasit može. Dragi naš dome, mira ti budi. Evo ga, odlično je bilo. Jedan još veliki aplauz, ovo je baš bilo dobro. Svaka i čas, moramo i dobro pohvaliti drugi puta. Ovako. Predstavljam najmarljivije vjeroučenike od 4. do 7. razreda naše škole. Neću ih poimenice spominjati jer ih sve poznajemo, sve su naši. Oni će sada sudjelovati u vjeronaučnoj olimpijadi kviz znanja o životu i radu Svetoga Vinka i njegovih sestara. Svaki od njih podizat će iz ove košarice pitanja, a pitanja su zatvorena u kovertama. Fra Drago će podignuti kovertu od vjeroučenika, preuzeti pitanje i pročitati. A dotični vjeroučenik će pitanje odgovoriti, žiri će odrediti da li je odgovor točan ili nije.
U žirinu sudjeluje fra Drago Ljevar, gospođa Marija Milan i gospođa Blaženka Prlić. Evo i tu su. Pozdrav najprije onima od 4. do 7. razreda. Ima i četvrtaša, je li tako? Ja. Je, a onda u 5. razredu B ima... Samo petaši. Pozdrav 5. razredu A i B. Topli pozdrav je to 5. razred A i B. U 6. razredu Ante, Marko i Nino. Ajmo za njih 6. razred. Tamo je se isto dosta javilo, ali su odustali mnogi, oni koji ustraješe, spasit će se. Ajmo 7. razred, ovdje su sad nećemo pojedinačno. Lucija, Katarina, neći. E, dobro, tu su svim sedmašima, još ih je bilo, ali su odustali. Pa pozdrav 7. razredu. E, dobro, jasno, 5. razred je. Ajmo šestaši, vi ćete za svoje. Ej, jače je malo to. Ajmo sedmaši, vi za? Ajmo, što se čeka? Za peti. Dobro, a 8. razred za? Sedmi. Dobro, ajmo navijajmo aplauz za njih. A mi ćemo obavezno za svih. E sad ovako, najprije odgovara se, svaka ekipa odgovara na 3 pitanja pojedinačno. Idemo prvi iz 5. A razreda. Idu svi po redu, nema straha. Svi odgovaraju po jedno pitanje, pa onda idemo drugo pitanje, treće pitanje i tako redom. Neka stoje pitanje. Ovako ćemo to popisati situaciju malo. Brzo. Koga je svetac vidio u stvorenjima osobito u potrebima? Sliku Božju Isusa bodnog i ponižena. Da vidimo žirija to prošli kaže. A on nije treći divo, čekaj. Evo ga, brzo naučila, odlično. Ukupno 14 poena, brzo piši prvo pitanje. Prvo uzela, dobro. Da vidimo to, da se ne bi to vratiti vamo brzo. Započeo Vinkov karitativni rad u župi, 33 pitanje. Šatijon, kako je organizirao pohod bolesnicima i što je osnovao sa suradnicima u pomoć bolesnicima i osamljenima? Evo pitanje, brzo proučavaj. Žini, brzo ovo stavi unutra tamo. Evo pitanje za... Njegova krepost očitovala se odmah po povratku u Pariz 1608. godine. Kako se Vinku tada to dogodilo? Evo ti pitanje na brzinu. Ljute nevolje. Ajmo ti isto uzmi brzo. Brzo pročitaj pitanje, brzo. Ne krega, samo ova ekipa nek uzlasku svetog Vinka. Što je Vinko 32? Što je Vinko činio sa svojim suradnikom? Ako znaš njihov dnevni red, bit će sve rečeno. 32, molim ovo, gospođu. Mikrofon daj. Ustali su 5 sati, nakon toga imali su doručak, poslije toga su čitali časoslov, a poslije su išli obavljati radove po župi. Još? Ukupno 3, 6 i 2, 8. Dajmo vamo. Vinkovo djelovanje u obitelji godi, kako se čita to dalje, na jednom obilasku grofičinog posjeda pohodio je i spovedio umirućeg čovjeka. Čovjek je prije smrti rekao grofici jednu vrlo važnu rečenicu koja je utjecala na razvitak bogatog Vinkovog misionarskog djelovanja. Kako glas... Bože, ne bi bilo ništa. Greška u koracima, tako dalje. Da sam bil. Kako je Vinko jednom rečenicom izrazio svoju ljubav prema Bogu i bližnjemu? U rečenici se nalazi riječ znoj i rad. Ljudi, ljubimo Boga, ali neka to bude znoj našeg lica i rad naših ruku. Zadavamo pet! Evo ga! Znači da je brzo pitanje. Čekaj, broj 9.
Koliko je Vinku bilo godina kada je bio zaređen za svećenika? Napoli 20! Koliko? Napoli 20! A, dobro, dobro. Nema više petija. Nema više. Ajmo drugi red pitanje. Brzo, hvataj, hvataj odgovor. Čekaj. Stani, još jedan put imati par čovjek. Vinkovoga robovanja. Dogodilo se jedno prekrasno obraćenje. Spominje se pjesma Saleve Regina i psalam 136. Prvo, to je psalam 136,1 prvi redak. Na obalama rijeka Babilonski sjedja smo i plaka smo spominjući se Siona. Tko se obratio i kako? 13. pitanje koje... Tu je žena jednog odmetnika, pomogla je se njoj sidio psalam 136 i Salve Regina i tada je Vinku, žena od žene mužu pomogao toj njegovoj njezini ženi i oni su odveli Vinkača. Nema tu ocjene, nego samo je informacija. Ne moramo to tako. Ovo je radio... Kako su na Vinka djelovala iskustva iz godina robovanja? 14. pitanje. To su bile slavne godine, ali Vinko je naučio kako može biti pogaženo ljudsko dostojanstvo. Pitanje 44. Kada se slavi rođendan družbe kćeri kršćanske ljubavi? Peta. Sve viću ovdje. Hvala, 76. pitanje, da vidimo brzo. Sarajevska provincija. Odlično! 15, piši brzo, molim da stavimo ovo, konvertirajte unutra. Prezime zagrebačkog nadbiskupa 68. Jura Havrik. Čekaj, nisam prošao do kraja. U ulici na Čačkovićevoj livadi i pozvao sestre Milosrdnice u Zagreb. Koji je to nadbiskup? Jura Havrik. Odlično, čini se. 15. drugo. 25. siječnja 1617. najvažniji datum u Vinkovom apostolskom djelovanju. Gdje se tada Vinko nalazio i što je radio? Petra odgovara. On se nalazio u jednom malom naselju i održao je propovjed. Da vidimo to. I održao je propovjed. Evo ga, odlično. Obitelj Vinka Pavlskoga. Pitanje konvertirati brzo. Vjerske pravi kršćanski duh, a socijalne škrta zemlja sa slabim urodom i debeloj nisu imali dovoljno novca za održavati svoju obitelj, ali ipak su nekako uspjevali. Martina, 15, Ana, da vidimo to koliko je to brzo. Matematika, 23, Martina, Marina 0, Krsto 28, Jure 15. Ajmo, borbe se nastavljaju. Drugi, treći, posljednji krug pitanja, sad se zna. Prvo i drugo mjesto ide dalje. Brže, usimaj, Miša malo to. 25. Pitanje broj 39. Posvećena je 1995. godine, posvećena je ženi. Kako je sveti Vinko usmjerio plemenito srca i dobrotu ženskog bića za svoje vrijeme i prilike? Zašto je uveo ženu u karitasni i socijalni rad? Kako to da je birao siromašne djevojke za njegu i ljubav prema siromasima? Vrlo važno pitanje godina žene. Konvertirati brzo. Prema potrebama da bi bolesnicima ublažili bol, zato jer je za to potrebno dobro srce i blage ruke što žena posjeduje. Možete pročitati ovo za... Jer siromašni mogu biti najbliže siromašni. Evo ga, to su odgovori. Ljubavi prema kažnjenicima. 53, brzo. Jedna
Jednom kad je Vinko bio u Marseju, boravio, on je vidio jednu ženu na obali kako plače i onda je pitao joj šta je, šta je, ona je rekla da su go, sina odveli na ratnu galiju i onda je on pronašao njega u okovama i stavio se u njegove okove i kad su vidjeli Vinkovi da njega nema, potražili su ga i našli. Evo ga, tu je odgovor bio. Ukupno piši, tako je došle prve sestre Milosrdnice 67, da vidimo to. Mir, tiko. 1456. godine. Ispravi godinu. Odakle, godina faljena. Ne more, ajde, neka ispravi godinu. 1456. Gotovo. Tri. Koje otkrivaju početak njegovog životnog djelovanja? Jednom u brašna koje je vozio kući da je siromasima u dobi od 12 godina, jednom prosjaka je dao svoju malu šteđenu. Odlično, čini mi se. Herojski čin ljubavi učinio sveti Vinko kad su napasti protiv vjere pjesnile. Služiti siromasima. Ali još fali to malo. Ajmo, brže. S kojom namjerom? Vjerovanje. Gotovo, brže, ocjene. 5, 3, 2. Čeri kršćanske ljubavi, danas, zvane sestre milosrdnice, ajde, ne slušate pitanje, pazi, to je prvo pitanje. Onda, kako im je govorila majka Luisa, što znači biti prvak čiji kršćanske ljubavi? Ne znam. Odgajao ih je i razmnodio i onda su, sveta Luisa im je govorila da su samo onda Božje ako su više slične siromaćima nego bogatima. I B? Pročitajte pitanje. Družbe, djelatnosti od samoga početka, koje su dvije najjače družbe? Prosvjetni rad u školama i u bolnicama. Da, i to bi bilo ukupno. Ukupno, živi. 5. Ajmo živi sabrati bodove, imamo. Adriana ima 30, 44. Zbraje brzo. Piši, Adriana 44, povuci crtu od ozgo do doli. 44, Petra 30, Martina 15, Ana 38, Marina 10, Krsto 28, 30, Jure Medić. Znači pobjednik Adriana i... I Ana. Pozdrav za pobjednike ekipe Pedro. Želim napisati sa strane, tako pobjednike, odlično. Dakle, pobjednici su za okruži Adriana, 44. I... Kako se zvala Vinkova suradnica u okupljanju i odgoju siromašnih djevojaka za djela kršćanske ljubavi? Mir! Evo ga. 15. Ajmo, to je Vinkovu riječ. 60. Posljednja Vinkova riječ je Isus. Ajmo, Ivana. Iga. 27. Žini, brže to treba pronaći. I Vinko crpi snagu, ljubav prema Bogu i bližnjima. Da vidimo to brzo, iz kojih knjiga? Iz poslanice svetoga Pavla. I još? I Evanđelja. Ja vidim, nisam ni znao to. Prvo pitanje, 0. Ko je sveti Vinko Paulski? Sveti Vinko Paulski je svetac koji živio u Francuskoj u 16. i 17. stoljeću, bio utemeljen u družbu sestara milosrdnica. Evo ga, 3 puta 5.
Ivana, znaš neke pojedinosti svečanog posljednjeg časa? Kojim riječima se pronila vijest Parizom? 61. Ne znam, ne. A, kada se živi, pročitaj to. Sveti Vinko je umro, ima ovdje 27. rujna 1960. U noći od 26. na 27. rujna bi sinovi kćeri Preslagaja Jaka Grozica uspjevao ipak još izreći neki posebni pagosom. Razboritost u skrbi za prosjake. Da čujemo, Ana. Ne znam. Ajmo oni kojima je zaista potrebna. Probuća malo to. Sestrama koje po 10 puta na dan pohode bolesnika. Možeš li je ponoviti, Ivana, da čujemo? Ljubimo Boga, braćo, ljubimo Boga, jer ko ide... Ivana, greška, ajmo! Gledao na svećenički stalež, pitanje broj 10. Kako je Vinko gledao Matko Pazi na svećenički stalež? Sjećaš li se rečenice koje je jednom napisao u svećeničkoj službi? Da je znao kako je težak svećenički red, da bi rađe ostao kući i obrađivao zemlju. Ti Vinko osobito pridružio Kristu. Pitanje 22. Konvertirati. Po poslistoći i dobroci. Ajmo, ej. Pitanje je za Martinu Jovanović. Bila je jansenizam. Što su jansenisti učili? Kako se Sveti Vinko borio protiv nje i da vidimo koja je to zabluda, da li je doživio njezin poraz? Ne znam. Ništa. Ljudska narav nakon pada u grijeh nije više sposobna za dobra djela. Nijekali su tridentijski koncil kao pravi sabor, a San Siran, najistaknutija osoba jansenizma, naučavao je prema objavi da crkva više ne postoji jer je Krist kao svoju zaručnicu odbacio. Odlično, 22 pitanje. I drugo pitanje za Anu Bobić. Vinko se zauzima kod upravitelja za blažu kaznu. Evo ga, znači Vinko se zauzimao za prva za prvo i drugo mjesto. Nema u, nego da čujemo mi sada. 17. pitanje. Godine 1000, pazite, niste čuli ništa dobro ako niste čuli Vinko postaje kraljičin misionar. Koja je bila zadaća misionara? Upravljati i raspoređivati kraljičinu milostinu. Evo ga, tu su ocjenice, da vidimo koliko je to ukupno. Iva, daj mi molite dođe ruku, da vidimo. Evo ga, pažljivo, tko je sastavljao pravila života i djelovanja družbe kćeri kršćanske ljubavi? To je A. Koja je glavna svrha družbe? Ajmo... B. Koja je glavna svrha družbe? Boduje se, ajmo! Odjeljenja družbe se stara milosrdnica u Zagrebu, od kuće Matice u Samos u Tirolu, Austrija. Kad se osamostalili godine družba sestara milosrdnica u Zagrebu? Godine 1845. Katarička ekipa! Katarina zvala obitelju koje je Vinko poslao za odgojitelja. Da vidimo 29. De Gordi! Evo ga, odlično! Velika bolnica sestara milosrdnica u Zagrebu. To je poznata bolnica, sada sestara milosrdnica u Zagrebu. Brzo! Na Vinogradskoj cesti. 78. pitanje, piši Ana. Dok Vinko moli za svoje kćeri, dok one služe se namasima i rade u školama i vrtićima.
Ivana ima 15, Martina Jovanović 30, piši 30 tu. Zna se da ima 30, zašara na drugu crtu. Nevena 15. Ana ima 15. Evo ga, finalisti su iz 5. B. Matko 15 i Martina Jovanović 30. Evo 12. pitanje. 12. pitanje, što se Vinku dogodilo na putu za Marseille? Čekaj malo. Vinko, napali su gusari i Vinka zarobili. Kad su ga zarobili, odveli su ga u Tunis na prodaju robova. Evo ga, to je ocijenio žest. Ajde, ne slušamo dobro. 18, još ima malo, ajdemo. Što znaš reći o duhovnim gibanjima u Evropi početkom 17. stoljeća i kako je kardinal Peter Beril djelovao na Vinkov poziv? U čemu se on sastoji? U lošem stanju. Biskupi uglavnom nisu živjeli u svojim biskupijama. Tiho! 11. pitanje. Putovao u Marseille. Da bi pronašao dužnika neke dobre gospođe i da bi dobio 900 talira. Odlično! Dovidimo! Čekaj, nisam pročitao pitanje. Koliko se stara novakinja? Vrlo je važno znati koliko je bilo se stara, a koliko je bilo novakinja i njihova imena. Da vidimo. Bile dvije zavjetovane i četiri novakinje. Agustina, Karolina, Ivana i... Augusta, dobro. Ajmo, dobro je bilo. Augusta, Elizabeta, rekao si još? Karolina. Karolina, dobro. Ivana. Ivana. I evo ga, odgovor, da vidimo nagradu, da vidimo brzo. Pauli i Veronika, umjetnici prikazuju lik Svetoga Vinka. Da vidimo kako umjetnici to odgovara vino. Prikazuju ga sa djetetom u rukama kako ga predaje svojim duhovnim sestrama. Evo ga, super odgovor! 15. Ovom rečenicom završava knjižica životopisa Svetoga Vinka. Koja... Svetoga Josipa! Rečenicom koja završava... Protivnička ekipa, ko diga prvu ruku? Lucija! U sve područjima crkve i crkvenog života radile i rade sestre. Katekiziranje, vođenje crkvenih zborova, rad u sjemeništu i rad po domaćinstvu. Sedam. Koja je 14-godišnjeg Vinka primio kuću da mu poučava o pitanje za krstu Vinka kuće da mu poučava djecu. Kako je to utjecalo na njegovo svećeničko zvanje? Advokat Kome, pozitivno, tim je više imao podršku Komea. Evo ga, odgovor. Što je Sveta govorio gospođama o siromašnoj djeci i njihove budućnosti? Pitanje za Boška. Čije je ovo bilo pitanje sada? Boško, piši 0 pitanje. Koliko godina se Sveti Vinko duhovno večerom pripremao za smrt? Sveti Vinko se pripremao 18 godina. Evo ga, odgovor je 15. Kamo odlazi 14-godišnji Vinko, odgovara Nino. Kamo odlazi u Daksu samostan da bi pohađao školu. Evo ga, 15.
Misionara Lazarista, 65. pitanje, godina osnutka, 65. pitanje, 1625. Šta mi se odgovor? 5. rujna 1994. godine do 5. rujna 1995. Martin odgovara. 150 godina od dolaska se stara milostrnica u Zagreb iz Austrije. Evo ga, 15 odgovora. Poniznost. Evo ga, 15. Od mjesečnika za Hrvatsku katoličku mladež, kojega je izdavala družba od 1873. do 1945. Naslov, tražimo poučno zabavnog mjesečnika za Hrvatsku mladu. Glasnik Svetog Josipa. Opiši službenice siromaha. Opisati, Marko. Marko, opiši službenice siromaha. 48. pitanje. Pazi, Marko. Bile su smirene, stavržene i čudne u govoru. Evo ga, dobro je, Marko. Odlično odgovoreno. Što su Vinkovi roditelji primijetili na svome dječaku u ranoj dobi? Da čujemo, Nino. Primijetili su osobitu ljubav prema Majci Božjoj. Što mislite koliko je to? Ajmo, Žini, brže. Žini, godine 1921. crkvenu pjesmaricu. Pod kojim naslovom tražimo crkvenu pjesmicu? Virgini Matri. Odlično! Jadreško ima 30, 45, 55, 61 poen, brzo. Krsto ima 30, 45, 54. Boško ima 30, Marko ima brzo 28, 30, 40. Je li to točno? Je. Piši brzo. I Ante ima 15.30. Ajmo, prvi finalista je Martin i Krsto za okruži. Šesti razred, ajmo aplauz za šesti razred, brzo. Ajde, pazite, ali Lucija ima. Lucija i Katarina imaju već. Dobro, idemo sada prvi drugo od Katarine. U čemu je 47? Malo je postalo vruće. 47. U čemu je nova doba u povijesti ženskih redova u crkvi? Osnivanje družbe kćeri kršćanske ljubavi. Kojim riječima je tu novost izrekao Sveti Vinko? Da vidimo, u čemu je nova doba u povijesti ženskih redova? 47. pitanje. Vinko je sestre milosrdnice izveo na ulicu, jer one prije nisu smjele imati kontakta sa vanjskim svijetom. Rekao im je da će im biti kuća bolesnika samostan. I što ćemo bolje govoriti? Župna crkva, kapelica. Što ćemo bolje govoriti? Evo ga, odgovor je haj! Za Anitu, do sad ovaj, Katarina i Lucija su najkaj. Govora Katarina, 56. pitanje. Psihoterapeutska metoda Svetog Vinka za maloljetne delikvente. Da vidimo, ej, da čujemo psihoterapeutsku metodu za one koji su delikventi, maloljetni. Da vidimo za nas kakva bi bila metoda. To je bilo, Vinko je rekao da mora se izmjenjivati rad i molitva i ne smije biti dosadno, you know. Što smo rekli, ja? Rad, red, mir. Prvi član. Prvi član osnovne družbe zvao se Antin Portaj. Evo ga, ukupno živi. 15 za Luciju.
Kako je Vinko riješio problem sticanja sredstava za studij teologije? Kako je riješio problem stjecanja sredstava? Znaš li što o malom odgojnom zavodu kojega je Vinko otvorio? Mali odgojni zavod i sredstva da vidimo. Kako ćemo steći što više para? Vidimo brzo. Rekao je da će radom steći sredstvo za studij. Kako si rekla? Radom, odlično. Ajmo dalje. I zato otvorio mali odgojni zavod. Ples mu je povjerovalo i svoje sinove je slavio. Ma ne može biti zavod. Nego, evo ga, mali. Da vidimo sada jedno tužno pitanje. Kada je umrla jedna vrlo velika žena? Zove se Luisa, kada je ona umrla, najvjernija suradnica Svetoga Vinka. Da vidimo... 15. ožujka 1660. A što može biti nego 5? Za Ivanu 15. Jure! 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 Dobro, sad da čujemo što Jure odgovara. Dobra je bila podrška, je bila super, sad da vidimo kakav će biti odgovor. 49. pitanje, koje je najljepše dijelo svete Vinkove ljubavi? Najljepše dijelo? Briga za Nahođan! Kako? Briga za Nahođan! Briga za siromašne, ukupno 3 puta. 5, 15, najprije za... Čekaj, ne svi, stoj, to ljudi ne volja. Vidim da ste svi znali, a to je ne može biti tako. Pitanje za Anitu Bir, 54. Kako se sveta skrbio za izbjeglice i prognane? 54. pitanje. Stvarao je planove. Bogate ljude je angažirao da im pomognu, išao je po župama da prikupe novac za njih i hranu je davao. Odgovor da vidimo ocjena, brzo, žini, brzo. Dijelio je siromasima hranu. 14. Vinko rekao za njegovanje duševnih bolesnika, da vidimo što je rekao sveti Vinko. Za njegovanje duševnih bolesnika. Rekao da njima moramo prelaziti kao i drugim ljudima, da ne smijemo njima postupati kao da su neki, kao da nisu ljudi, nego svi imamo prema njima postupati kao da su isto ljudi. Ja, odgovor je da vidimo, žiri, brže. Evo ga, žiri odgovorio. 8:03 su 11. Slušajte, kontemplativna da vidimo što znači. Duhovnost svetog Vinka nije kontemplativna, nego je usmjerena prema djelotvornoj ljubavi prema bližnjima. Evo ga, odgovor je da vidimo za Jušu. Evo ga, kao sestre svetoga Benedikta u Zadru. A kontemplativna, ove naše sestre nisu znači zatvorenu samostanu, nego dolaze među ljude. 34. U kojem gradu se na trgu nalazi još danas kip svetoga Vinka, na spomen njegovog žarkog karitativnog djelovanja. U gradu Šatijonu, ovima odgovor je 15. Vinkov duh. Više od tri stoljeća, ovim odgovor je 15. Miljena na provincije. Koliko ima provincija, koliko delegatura? Teško pitanje. 3 provincije, 5 delegatura. Rio. Nema, samo jedan punat. Čini. Iz pripovjedi Vinkov susret sa glasovitim teologom. Kome se pokolebala vjera u Boga, kako su na Vinka došle najstrašnije napasti protiv vjere, i što je Vinko činio kada su došle najveće napasti? Da vidimo što čini Vinko kad su došle ljudne nevolje. Bilo je to na dvoru kraljice Margarete,
glasovi teolog došao je kod Vinka i rekao mu kako mu dolaze velike napasti, dosta, kako mu dolaze ružne riječi i kako se hoće ubiti. Tako je tada Vinko nakon mnogo razgovora zabranio mu svaku molitvu, zamolio je Boga da umjesto tog teologa on bude žrtva i Bog je to prihvatio. I Vinko kad bi upao u velike kušnje, onda bi napisao vjerovanje i to bi stavio na prsa, kad bi upao u velike kušnje, dodirnuo bi se tri prsa i... Odlično! Ali roditelji svetoga Vinka. Roditelji smo se zvali Žanda, Paoli, Betran, Dumora. Što može biti nego pet? 15 za... Da vidimo smrtni ostaci, tijelo svetoga Vinka počiva u crkvi Lazarista. Gdje je njegovo srce? Njegovo srce počiva u crkvi Kćeri kršćanske ljubavi u Parizu s srebrnom relikvijarom. Evo žirije, to ocijenio sam. Kćeri kršćanske ljubavi. Katas Christi Urgenos, prijevod ljubav Kristova potiče nas. Što može biti nego... 46. pitanje, koliko je Vinko, kako je Vinko nazivao siromake? 46. pitanje. Naši gospodari. A što može biti nego ukupno? 81. pitanje, poslije u trećem krugu zadnje ekipe, posljednje ekipe, na kojim su sve područjima društvenog i socijalnog života radile i rade sestre Milosrce? Da vidimo na kojim sve područjima. Jure, školama, vrtićima, školama, staračkim domovima, dalje? Sjemeništu, dalje, i u bolnicama, odlično, nema. 15 finalisti 7. razreda su broj Anita ima 44. Sa strane. Dobre. Još vidite, ostala su rezervna pitanja i ta ćemo postaviti sada onima koji su finalisti da vidimo da li znaju sve. Anita ima 44, Katarina 71. Puna. Lucija ima 104. Nikolina 45. Ivana ima 45. Jure Bašić ima 31. Dakle, po ovome zbroju, sada kako je tko osvojio punata, su prva ekipa, Mir sada. Onda Matko, to je prva petorka. Andrijana 44, bravo. Dakle, ovako. Prva je Lucija, druga Katarina, treća sveći je Martin, četvrti Krsto, peta je Andrijana, šesti je Matko, a sedma Ana Jadreško i osma Martina Jovanović. Evo, to je riješeno. Pobjednicima čestitke. Ovako, dobivaju ovako nagrade. Ovih prvih 8 ide u Zadar, od toga njih 5 koji smo prvi proglasili, oni će biti prva ekipa, a ova trojka je rezervna. Dalje. Svi sudionici ovoga ovdje natjecanja primaju Iva i sestra će podijeliti njima lijepe spomen slike. To ćemo odmah podijeliti, daj sestri tamo da dijeli njima. A svi sudionici ovoga natjecanja idu u Zadar. Svi koji su recitirali, pjevali u nedjelju u 1.15 na strajku kon, autobusine navijača, vi ste bili ovdje navijači. A sudionici ovoga slavlja i koji su bili na natjecanju, oni će biti navijači vaši u Zadru. Dalje. A svi sudionici ovoga natjecanja zajedno sa ekipom iz Tkola, ako uspijemo ono što smo obećali, jednodnevni izlet, to ćemo nastojati ostvariti. K
finalisti u Zadru primaju još posebnu specijalnu nagradu. Dakle, vi koji ste finalisti imate posebnu specijalnu nagradu. Svima još jedan puta čestitke, pozdrav žiriju, hvala na radnom sudjelovanju. Stoli sad na mjestu, još imamo završetak programa. Dobre, ovako. Poslije noćnog programa Zbor vjeroučenika je Graničkog psalma 136, kojeg je Sveti Vinko rado pevao i meditirao. Tim pjevom i sadržajom obratio je muža i ženu na čijem je imanju u Africi bio zatočen. Kao se s njim vraćaju u Francusku. Poslušajmo taj psalam u izvedbi naših osmoškolaca. Pozdravimo se jednim velikim aplauzom. Gospođa Marija, moramo ići čapa, pozdrav gospođi Marije Zviniju, hvala. Da čujemo zbor vjeroučenika, pjev prograničkog psalma 136, zbor vjeroučenika. Vije tiho sada. Čekamo, ej. Kako je to šlag, da li je šlag lijep? Gospodine, učini da budem prijatelj prema svima, da ulijevam pouzdanje onome koji trpi i tuguje, onome koji traži svjetlo daleko od tebe, onome koji bi htio započeti, ali ne zna kako, onome koji bi se htio pouzdati, ali još nema hrabrosti. Gospodine, pomozi da ne prođem pored ikoga ravnodušna lica, zatvorena srca, ubrzana koraka. Gospodine, pomozi mi da odmah uočim one koji su kraj mene, one koji su zabrinuti i ne znaju kuda će,
one koji trpe, a to ne očituju. Gospodine, daj nam svjetljivost koja ide u susret srcima. Gospodine, oslobodi me sebičnosti da bi ti mogla služiti, da bi te mogla voljeti, da bi te mogla slušati u svakom bratu čovjeku kojega susretnem. Bravo, ovo je odlično bilo. Još šlag dolazi na... ...na beseda sa osvrtom na život i rad sa stara milosrdnica u Hrvatskoj. Evo ga, naš Dom Grgo Lijepo ima kao dekan i kao veliki organizator i voditelj ovoga aplauz. Dom Grgo, bliže mikrofonu. Točno u sam mikrofon govorite. Hvala. Još bliže malo. Hvala lijepa. Dragi učenici, poštovani učitelji i veleučitelji, štovani ravnatelji, ja vas namjerno oslovih ovim redoslijedom. Danas, kada se u ovoj školi obilježava 150 obljetnica dolaska milosrdnih sestara Svetoga Vinka Pauskog na tlo draga nam domovine Hrvatske i 25. godišnjica njihove prisutnosti na našem otoku, a sada, evo, hvala Bogu, i u našim osnovnim školama. Ajmo, djeco, mi sada. Pa. Gospodine ravnatelju, hvala vam za idejni pristanak da se ovaj program ostvari u vašoj, našoj centralnoj školi. Prateći znakove vremena, kako dokumenti Drugog Vatikanskog koncila lijepo rekoše, ja kao aktualni dekan pašmanskog dekanata pokušavam pratiti te znakove vremena i poruke koncila sa svom braćom svećenicima na otoku. Želim ih ostvarivati u kršćanskoj, katoličkoj zajednici vjernika ovog otoka na svim razinama, pa i na razini ove škole. I zato se ovaj program u ovoj školi danas dogodi. Dogodio se ne bi da i vi i ja, gospodine ravnatelju, nismo imali, ajde da se tako izrazi, logistiku malnih pčelica na relaciji zdravo ambicioznih naših učenika, vjeroučitelja, nastavničkog kadra, posebice razrednika, i zato priznanje svima. Ma, neka mi ne bude neskromno reći. Mene su sestra Marijeta i fra Drago, vjeroučitelji ove škole, u navodnicima budi rečeno, prisilili da ja sročim ovaj program i potrudim se jezgrovito napisati ovaj povijesni osvrt Družbe milosrdnih sestara Svetog Vinka Paulskoga u Hrvatskoj. Rado sam ih poslušao u granicama svojih umnih i zdravstvenih sposobnosti. Evo, dragi učenici, imate u svojim rukama ovaj program i povijesni osvrt. Čuvajte ga. Ponesite ga svojim roditeljima, pa ga skupa s njima i pročitajte. A ja, Boga molim, po Zagoru Svetoga Vinka i Svete Majke Luize, da se i na našem otoku iznjedri koje svećeničko ili redovničko zvanje, nasljedujući Isusa Krista, dobroga pastira, karizmom, darom Svetoga Vinka i Majke Luize,
a ponajviše Petrovim darom kojega slijedi današnji papa Ivan Pavao II, tako dragi otac našeg hrvatskog naroda. Ajde, molim vas, tiho je. Dopustite da vam Vrga kaže... I na kraju, draga djeco, i sve četiri ekipe, svi ste vi pobjednici. A ne samo prva dva najuspješnija i najsretnija u izlačenju pitanja. Ma dobri ti su svi učenici vaše škole. A tebi, fra Drago, i Marijeva sestra Marijeta, mogu reći samo ovo. Draga mi je vaša prisila, a možda i moja, da se ovaj program ovako ostvari. Ali, štovani ravnatelju i uvaženi nastavnički zbore, meni je najdraža vaša zdušna suradnja uz pomoć naše skrivene tehničke i materijalne podrške na čelu sa našim gvardijanom iz kraja ocem Ivanom, našom sestrom Benediktom, starijom sestrom u Tkonu, gospodinom Tiho Benčićem iz Skona, Branom Mađerićem iz Pahmana, Antom Božićem Škodom iz kraja. A Bome i Blaženkom, profesoricom Blaženkom Prlić, nastavnicom engleskog jezika i marnom suprugom našega ravnatelja. Svaka čast, dico, to ste li pozdravili. Za određeni žiri nemam što primijetiti, nego reći samo ovo. Radili ste ni po babi, ni po stričevima, a mi znamo po kojoj pravdi trebamo raditi. Po pravdi Boga živoga. I zato, što mogu drugo nego uskliknuti hvala svima. Se, draga djeco, sada ustati, ma eto Božena može i najaviti, i uputiti Bogu dragom pjesmu. Se sliju molitve.
dobro je bilo, hvala lipa svima. Sada najprije izlaze oni koji su bili publika, pa ravnatelja poslušajte polako, pazite preko kablova da ne pokidate što... Stoj! Jedan po jedan polako. Dobro, polako, morate čekaj, hej! Stani lipo, red po red ide. Recitalu neka isto ostanu. Katarina, javi tamo sudionicima recitala, neka ostanu dođu vamo. Vi sjedi na Evo, ovo je ovdje. Kada ovdje? Ne mogu, sve je ovdje.